je ovako teško. Lake strane. Dobro večer. Dobrodošli na još jedno druženje uz Bhagavad Gitu. Bhagavad Gita večer. Deveto poglavlje, najpovjedljivije znanje. Četvrti dio. Tekstovima koje ćemo čitati i o kojima ćemo diskutirati, Krišna opisuje neke od najupečatljivijih tema koje govore o bhakti jogi i što bhakti joga uistinu jest. I jednako tako su prekrasni pravopadini komentari. I vjerujem da ćete čitajući naći nadahnjuće u jednostavnosti i sveuključivosti Krišne poruke. Tako, u 26. tekstu Krišna kaže: ako mi netko s ljubavlju i predanošću ponudi list, cvijet, plod ili vodu, prihvatit ću njegovu ponudu. Za inteligentnu osobu najvažnije je da bude svjesna Boga, svjesna Krišna i transcendentalno služi gospodinu s ljubavlju kako bi dostigla vječno blaženo prebivalište i bila vječno sretna. Proces dostizanja tako divnog rezultata vrlo je lak i može ga usvojiti čak i najveći siromah, bez ikakvih kvalifikacija. Jedino što trebamo jest biti gospodinom čisti bhakta. To je jedina kvalifikacija. Nije važno što je ili u kakvu je položaju osoba. Proces je toliko lak da proces je toliko lak da može ponuditi gospodinu s iskrenom ljubavlju čak i list, malo vode ili neki plod. I gospodin će to sa zadovoljstvom prihvatiti. Svjesnost Krišne nikome ne može biti uskraćena, jer je tako laka i univerzalna. Tko je toliko nesretan da ne želi biti svjestan Krišne? Slijedeći ovu jednostavnu metodu i tako dostići najviši savršeni život vječnosti, blaženstva i znanja. Krišna želi samo služenje s ljubavlju i ništa više. Krišna prihvaća od svog čistog bhakte čak i mali cvijet. On ne želi nikakvu ponudu od abakte, od nekog ko je zavidan na njega. Iako je samo zadovoljan i ništa mu nije potrebno, prihvaća ponudu ljubavi svoga abakte kao akt razmjene ljubavi i privrženosti. Razvijena svjesnost Krišne najviše je savršenstvo života. Bhakti je u ovom stihu spomenuta dva puta kako bi se naglasilo da Krišni možemo prići samo ljubavnom predanošću, odnosno služenjem u ljubavnoj predanosti. Ničim drugim ne možemo navesti Krišnu da prihvati neku ponudu. Čak ni ako postanemo brahmana, učenjak, bogataš ili veliki filozof. Bez tog osnovnog načela bhakti, odnosno ljubavne predanosti, ništa ne može navesti gospodina da prihvati bilo što od bilo koga. Bhakti je uvijek bezuzročna. Proces je vječan i predstavlja neposredno služenje apsolutne istine. Samo sekundu da ugasim zvuk zvona. U ovom stihu gospodin Krišna, nakon što je izjavio da je jedini uživatelj prvobitni gospodin i pravi cilj svih žrtvenih ponuda, otkriva kakve vrste žrtvenih ponuda želi. Ako netko želi predano služiti s ljubavlju svevišnjeg kako bi se pročistio i dostigao cilj života, transcendentalno služenje Boga s ljubavlju, odnosno cilj života je kao transcendentalno služenje Boga s ljubavlju, treba znati što gospodin od njega želi. Onaj tko voli Krišnu dat će mu sve što on želi i neće mu ponuditi ono što on ne želi ili ne traži. Tako, meso, ribu i jaja ne bismo trebali nuditi Krišni. Kada bi htio da mu ponudimo takve stvari, to bi rekao. Umjesto toga jasno traži da mu ponudimo list, plod, cvijeće i vodu. Za takvu ponudu kaže: prihvatit ću je. Prema tome, trebamo shvatiti
da neće prihvatiti meso, ribu i jaja koje nastaju kao rezultat ubijanja nedužnih životinja. Povrće, žitarice, voće, čak i mliječne proizvode, mlijeka koja ahimsa i voda, prava su hrana za Krišnu koju je on sam propisao. Drugu hranu ne možemo mu ponuditi jer je neće prihvatiti. Ako nudimo neku drugu hranu, ne možemo djelovati na razini ljubavi i predanosti. Ljubav znači da činimo ono što osoba koju volimo želi. U 13. stihu 3. poglavlja Šri Krišna objašnjava da su mu ostaci žrtvovanja pročišćeni i pogodni za one koji žele napredovati u životu i dostići oslobođenje od okova materijalne zapletenosti. U 13. stihu 3. poglavlja Šri Krišna objašnjava da su samo ostaci žrtvovanja pročišćeni i pogodni za one koji žele napredovati u životu i dostići oslobođenje od okova materijalne zapletenosti. U istom stihu gospodin kaže da oni koji ne nude svoju hranu jedu zapravo grijeh. Drugim riječima, sa svakim zalogajem samo produbljuju svoju zapetljanost u složene zakone materijalne prirode. Ali pripremanje lijepih, jednostavnih, veganskih i vegetarijanskih jela, nuđenje takvih jela pred slikom ili božanstvom, ovdje ne piše veganskih, to sam ja dodao, piše samo vegetarijanskih, ali veganskih i vegetarijanskih. Nuđenje takvih jela pred slikom ili božanstvom gospodina Krišne, te klanjanje Krišni i moljenje Krišni da prihvati takvu skromnu ponudu omogućuje osobi da postojano napreduje u životu, pročisti tijelo i stvori suptilna moždana tkiva koja omogućavaju jasno razmišljanje. Nadasve, hrana se treba ponuditi s ljubavlju. Krišni nije potrebna hrana jer već posjeduje sve što postoji, ali će prihvatiti ponudu od onoga koga želi zadovoljiti na taj način. Prilikom pripremanja, služenja i nuđenja važno je djelovati s ljubavlju prema Krišni. Dakle, ovo je prvi tekst, zatim sljedeći tekst Krišna kaže: sve što radiš, sve što jedeš, sve što nudiš ili daješ i sve strogosti koje vršiš o Kuntin sina, ponudi meni. Svatko je dužan urediti svoj život na takav način da ni u kakvim okolnostima ne zaboravi Krišnu. Svatko mora raditi kako bi održao tijelo i dušu zajedno. Krišna ovdje preporučuje da radimo za njega. Svatko mora nešto jesti da bi živio, zato treba prihvatiti ostatke hrane koju nudimo kao akt ljubavi Krišni. Svaki civilizirani čovjek mora izvoditi neke religijske obrede. Krišna zato preporučuje: čini to za mene. To se zove arčana. Svatko ima sklonost k davanju milostinje. Krišna kaže: daj meni. To znači da sav višak prikupljenog novca trebamo iskoristiti za širenje duhovnog znanja. Danas su ljudi jako naklonjeni procesu meditacije, koji u ovom dobu baš nije praktičan, ali ako netko 24 sata na dan meditira na Krišnu, pjevajući Hare Krishna na svojoj branici, sigurno je najveći meditator i najveći jogi. To je potvrđeno u 6. poglavlju Bhagavad Gita. Dalje, na taj ćeš se način osloboditi vezanosti za rad i njegove povoljne i nepovoljne rezultate. Uma usredotočena na mene, u tom duhu odricanja biti ćeš oslobođen i doći ćeš k meni. Nikome ne zavidim, niti sam prema ikome pristran. Jednak sam prema svima, ali onaj tko me služi s predanošću, utemeljen je u meni, moj je prijatelj i ja sam njegov prijatelj. Onaj tko predano služi, čak i ako počini najodvratnije djelo, treba se smatrati svetim, jer je pravno utemeljen u svojoj odlučnosti. On ubrzo postaje ispravan i striječe trajan mir o Kuntin sire. Otvoreno reci svima da moj bakta nikada ne propada. O Pritin sine, oni koji uzmu moje utočište, čak i ako su niska roda, mogu dostići vrhovno odredište. Koliko se tek može reći za pobožne bramane, bakte i svete kraljeve, stoga budući da si došao u ovaj privremeni bijedni svijet, služi me s ljubavlju. Uvijek misli na mene, postane moj bakta, ukazuj mi poštovanje i obožavaj me. Tako ćeš potpuno svjestan mene sigurno doći k meni. Tako se završava 9. poglavlje Bhagavad Gita pod naslovom Najpovjedljivije znanje. Dakle, u ovih desetak, odnosno točno 9 tekstova, Krišna zapravo objašnjava suštinu bhakti joge. I
Prabhupada prekrasno objašnjava da je bhakti yoga toliko jednostavna zapravo, da, ispričavam se, neko nam zvoni, samo malo. Dakle, toliko je ovaj proces jednostavan da čak i osoba koja nema materijalne posjede može s lakoćom biti svjestan Boga. I kroz, dakle, od sedmog poglavlja na ovamo smo učili, slušali od Krišne o tome kako se možemo povezati s njim, kako ga možemo početi primjećivati u ovom svijetu i kako možemo razumjeti kako sve počiva na njemu i stoga osjećati prirodno zahvalnost, privrženost i ljubav prema njemu. Jučer smo pričali o tome u serijalu Kartik Urbani Mistik, o tome da razlika između bhakti i duhovnosti općenito je u tome da je u duhovnost u konačnici također nastojanje u kojem smo mi sami sebi na prvom mjestu. Dok bhakti znači da postupno vježbamo staviti Krišnu u centar, odnosno Boga u centar. To znači da počinjemo razmišljati o tome što je to što može učiniti Boga sretnim, da uživa, bude zadovoljan. I nekad se postavlja pitanje da li je to uopće pravilno postaviti tako pitanje ako je Bog apsolutan, svemoćan, posjeduje sve, sve znajuć, sve dobar, sva ljubav i također ako je Atmarama, znači samo zadovoljan u potpunosti, samodostatan, koja je potreba onda da razmišljam uopće o tome kako da Bog uživa i kako da Bog bude sretan. Ali to je ono što zapravo čini razliku između uobičajene duhovnosti i bhakti. Bhakti se temelji na čistoj ljubavi. Čista ljubav znači da ne stavljamo sebe u središte zbivanja u fokus, već stavljamo voljenu osobu u fokus. I Prabhupada jako lijepo opisuje u niz svojih predavanja kako je to zapravo najveći samointeres živog bića. Dakle, nije da je to potrebno Bogu, to je potrebno nama primarno, ali Bog kao izvor sve ljubavi i izvor neograničenog i uvijek narastajućeg prirodno jest dio te duhovne prirode i stoga je ljubav narastajuća, ekspandirajuća, kako god to definirati. I u tom smislu, da, mi isto trebamo Bogu da bi on imao s kim razmjenjivati ljubav. Ali, s obzirom da je Bog svemoguć, on može očitovati nebrojena živa bića s kojima može imati razmjenu, neovisno o tome da li mi želimo ili ne želimo imati razmjenu s njim. Ali da bi se dogodila ljubav, to mora biti slobodan izbor. I u ovim tekstovima je opisano kako započeti tu razmjenu na vrlo jednostavan način. Prabhupada objašnjava da svi moramo nešto raditi da bismo preživjeli. Zašto ne bismo radili za Boga? Što znači raditi za Boga? Da li raditi za Boga znači odlaziti u hram, crkvu, džamiju i onda raditi nešto na tom mjestu, popravljati vodovod ili, ne znam, graditi dodatne prostore hrama, džamije ili crkve ili što god već. Da li to znači kopavati vrt crkve, hrama ili džamije? Ili... Da, to znači i to. Ali raditi za Boga, Bog nije ograničen samo na sakralne objekte. Da je on prisutan samo u sakralnim objektima. Bog je prisutan svud. I u tom smislu, gdje god se nalazili, ako naučimo umjetnost življenja, možemo zapravo djelovati u ljubavnom služenju Boga. To znači, kada razumijemo
da je sve očitovanje božanske moći, božanske energije, možemo vidjeti svud Boga. Jednom su Prabhupadu pitali kako je moguće vidjeti Boga, on je na to pitanje odgovorio protupitanjem kako je moguće ne vidjeti Boga. I onda je objašnjavao, ako pogledate prirodu, prekrasnu prirodu, to je najsavršenije umjetničko djelo najvećeg umjetnika, to je Bog. Priroda koju oslikava umjetnik ostaje zamrznuta na platnu. Ali priroda koju oslikava Bog je aktivna, živa, multidimenzionalna, funkcionalna i uvijek raznolika. Dakle, nije ono statično umjetničko djelo koje naslikate i vječno ste ga zamrznuli na platnu. Ne. Božja umjetnost je dinamična, aktivna. Kao što sam rekao, multidimenzionalna. I kada naučimo vidjeti sve odnose s Bogom, onda se možemo diviti, možemo biti zadivljeni njegovom fascinantnom prirodom, njegovom fascinantnom kreativnošću, njegovom fascinantnom sveprisutnošću zapravo, kojom nadahnje sva živa bića, možemo tako reći. I ideja ovih centralnih šest poglavlja Bhagavad Gita je da nas poduči tome kako prepoznati Krišnu u svim aspektima našeg života. Kako vidjeti njegovu ruku i u konačnici kako osjećati duboku razmjenu ljubavi s Krišnom. To je cijela ideja. I početak je da sve što činimo, činimo kao akt ljubavi prema Bogu. Dakle, prvo je rečeno, Krišna prvo kaže, ponudi mi plod, list ili cvijet s ljubavlju. To znači da se sjetimo Krišne. Ne možete reći nekom volim te, a uopće ne razmišljate toj osobi, uopće vam nije ni u primislima, niti se želite baviti s tom osobom. To se zove samo verbalna ljubav. Ili lip service. Nešto što se događa samo na do razine usana kroz koje izgovaramo tu veliku riječ ljubav. Ali zapravo, ako nismo u srcu i mislima s osobom koji izražavamo ljubav, to znači da zapravo nema ljubavi, nego samo možda neka privremena ideja, neke želje i očekivanja koje imamo. Ali stvarna ljubav znači da je osoba koju volimo stalno u našim mislima. I kad govorimo o odnosu ljubavi prema Bogu, onda uvijek možemo razumjeti kako Bog osigurava sve sastojke za našu egzistenciju, bez obzira na to da li ga ignoriramo, da li ga želimo ili smo ravnodušni prema njemu. On osigurava za sva živa bića sve sastojke. Ali bhakti su mu posebno dragi. Središnji gospodin ovdje jasno izjavljuje da u predanom služenju nema razlike između nižih i viših slojeva ljudi. U materijalnom shvaćanju života postoje takve podjele. Pardon, ne taj. Ovaj tekst. Nikom ne zavidim, niti sam prema ikome pristran. Jednak sam prema svima, ali onaj tko me služi s predanošću, utemeljen je u meni, moj je prijatelj i ja sam njegov prijatelj. Prabhupada komentira. Netko može postaviti pitanje, ako je Krišna jednak prema svima i nitko nije njegov prijatelj, zašto je posebno naklonjen baktama koji ga uvijek transcendentalno služe? No to nije diskriminacija, to je prirodno. Čovjek u materijalnom svijetu može biti vrlo milosrdan prema drugima, ali je posebno naklonjen svojoj djeci. Gospodin tvrdi da je svako živo biće bez obzira na oblik koji ima njegov sin i zato svakoga opskrbljuje sa svim životnim potrepštinama. On je kao oblak koji izljeva kišu svuda, i na kamen, i na zemlju, i na vodu. No posebnu pozornost poklanja baktama, tako su bakti ovdje opisani, oni su uvijek svjesni Krišne i stoga su uvijek transcendentalno utemeljeni u Krišni. Sam izraz svjesnost Krišne pokazuje da su osobe s takvom svjesnošću živi transcendentalisti utemeljeni u njemu. Gospodin ovdje jasno kaže, majite, oni su u meni, prirodno je kao rezultat toga, gospodin u njima.
To je uzajamno. To također objašnjava ove riječi ja tamam prepadjam te tam stataj vabađam jaham. Vodim brigu o svakome tko mi se preda s razmjerno njegovoj predanosti. Ta transcendentalna razmjena postoji zato što su i gospodin i bakte svjesni. Kada se na zlatan prsten stavi dijamant, prsten izgleda prekrasno. Tako i zlato i dijamant postaju slavni. Gospodin i živo biće vječno blistaju i kada živo biće postane naklonjeno služenju gospodina, izgleda kao zlato. Gospodin je dijamant i zato je taj spoj veoma lijep. Živo biće u čistom stanju zove se bakte. Svevišnji gospodin postaje bakta svojih bakta. Ako u odnosu između bakte i gospodina nema razmjene, onda nema personalističke filozofije. U impersonalističkoj filozofiji ne postoji razmjene između svevišnjeg i živog bića, ali u personalističkoj filozofiji postoji. Gospodin se često uspoređuje s drvetom želja koje daje sve što netko poželi, ali ovdje nalazimo potpuno objašnjenje. Ovdje je rečeno da je gospodin pristran prema baktama. To je očitovanje gospodinove posebne milosti prema baktama. Ne bismo trebali misliti da gospodin uzvraća u skladu sa zakonom karme. Ta se razmjena odvija na transcendentalnoj razini na kojoj djeluje gospodin i njegov bakta. Predano služenje s ljubavlju gospodina nije djelatnost materijalnog svijeta. Dio je duhovnog svijeta u kojem vladaju vječnost, blaženstvo i znanje. Dakle, biti u ljubavi s nekim znači biti svjestan te osobe. Ako smo svjesni Boga, onda ćemo vrlo lako biti svjesni njegove kreacije i njegovih različitih očitovanja unutar te kreacije. I neće nam biti problem razumjeti kako da, taj list, plod ili cvijet, iako je to očitovanje Krišne kreacije, ako to ponudimo Krišni s ljubavlju i kasnije to sa, i sami to konzumiramo, to se zove zapravo Krišna milost ili prasadam i to djeluje transformirajuće za svjesno živog bića. Dodir sa takvim artiklima koji su prasadam, odnosno koji su ponuđeni Bogu, je izuzetno blagotvoran za živo biće. Ali najvažnija poanta je da se bhakti yoga temelji na svjesnosti Boga. Biti svjestan Boga, biti svjestan sebe kao djelića Boga, biti svjestan Boga i biti svjestan svog odnosa ljubavnog služenja prema Bogu, koje može biti u jedno od pet razmjena o kojima sam jučer govorio detaljno, stoga neću danas toliko. Ali ono što je važno da onaj tko predano služi čak i ako počini najodvratnije dijelo Krišna ga smatra svetim jer je pravilno utemeljen u svojoj svjesnosti. Prabhupada objašnjava da nikada ne bismo trebali pogrešno misliti da bhakta koji transcendentalno predano služi gospodina može djelovati na bilo kakav odvratan način. Ovaj se stih odnosi samo na slučajan pad uzrokovan snažnim materijalnim vezama. Predano služenje s ljubavlju predstavlja manje više objavu rata iluzornoj energiji. Sve dok osoba nema dovoljno snage da se suprotstavi iluzornoj energiji, može doći do slučajnih padova, ali kada postane dovoljno snažna, više ne podliježe takvim padovima. To smo već i objasnili. Nikako ne bismo trebali iskorištavati ovaj tekst za činjenje gluposti i misliti da smo još uvijek bhakta. Ako predanim služenjem ne poboljšamo svoj karakter, trebamo smatrati da nismo napredni, da nismo duhovno napredni, da nismo napredni bhakta. Dakle, iako je bhakti toliko moćna, svjesnost Krišne je toliko moćna, da čak i ako nam se dogodi da počinimo odvratno djelo, što ne znači nužno da ćemo biti abolirani od pravne ili životne reakcije na to odvratno djelo, ali naša svjesnost može ostati i dalje skroz duhovna ako se iskreno kajemo za to i prihvaćamo svoju situaciju kao nemoć koja nastaje zbog moćne zbog dodira sa koja nastaje zbog dodira zbog dodira sa moćnom energijom Svevišnje Božanske osobe, vanjskom energijom. Dakle, to je jako važno razumjeti da kada netko ko je na duhovnom putu učini odvratno djelo, ako to učini kao slabost koja nastaje zbog izloženosti moćnoj vanjskoj energiji Boga, ali i dalje ponizno uzima utočište u Bogu, Bog takvu osobu ne odbacuje.
Ali takva osoba nikad ne može misliti, bez obzira što ja učinim, ja sam predan Bogu i stoga je to okej. Okay. Tako bakta nikad ne razmišlja. Bakta je zapravo uvijek ponizan i zahvalan. I ono što je također važno iz ovog teksta, Krišna dalje objašnjava Arđuni, sve što činiš, dakle sve što činiš, sve što jedeš, nudiš i daješ, sve strogosti koje vršiš, čini kao akt ljubavi prema meni. I to je ta sveuključiva funkcionalna bhakti yoga. Dakle, nigdje se ne zahtijeva da radimo super nevjerojatne akrobacije, da smo sposobni raditi najzahtjevnije asane, da smo super bogati, super inteligentni, super obrazovani. Ništa od tog Krišna ne postavlja kao uvjet. Jedino što Krišna moli zapravo, i to moli zbog našeg vlastitog interesa, jer je to najprirodnije stanje za živo biće, da djelujemo u ljubavi prema njemu. Zamislite da vas neko preklinje da ga volite. Neko ko je stvarno pojam. Čak i da nas preklinje neka osoba koja nam se ne sviđa, ali da nas iskreno preklinje da volimo tu osobu, ne biste tek tako lako mogli odbaciti takvu osobu. To je jako zanimljiv fenomen. Bog moli nas da ga volimo. Iako je ono tjelovljenje sve ljubavi, on nas na neki način potiče da ga volimo. I ovdje je rečeno da je Krišna bhakta svojih bhakta. To znači da on s ljubavnom predanošću služi svoje bhakte. I to je zapravo misterija bhakti. To je najvažniji dio ove teme o bhakti jogi. I u konačnici Krišna zaključuje bhakti yoga praksu zadnjim tekstom ovog poglavlja, koji se kasnije ponavlja u 18. poglavlju, u kojem kaže uvijek misli na mene. Mana manabava mad bhakto, madhyaji mam namaskuru mam evaiš yasi yuk tvaiva, atmana mat parayana. Malo je izmijenjen stih u 18. poglavlju. Uvijek misli na mene, postani moj bhakta, ukazuj mi poštovanje i obožavaj me. Tako ćeš potpuno svjestan mene, sigurno doći k meni. To je zaključak ovog serijala stihova. Dakle, zadnji dio, zadnja četvrtina, možemo tako reći, devetog poglavlja je Krišnin osobni opis kako jednostavno prakticirati bhakti jogu svjesnost Krišne na univerzalan i sveuključiv način. Dakle, nema nikakve ekskluzive da je to samo za nekog. Ne. Moguće i dostupno je svakom, jer je tako lako. Dakle, ponude Krišćani s ljubavlju plod, list ili cvijet. Jutros nam je jedna draga kolegica Madri, koja nas vjerojatno prati, hvala Madri, donijela ovo prekrasno cvijeće. I cijeli dan se ono iščuđavamo i divimo ljepoti tog cvijeća. Promatrajte cvijeće, kako je lijepo. Prekrasno izgleda. I kako je pase ovoj cijeloj priči. Dakle, žena je došla s drugog kraja grada, starija gospođa, i usput je donijela i cvijeće za Krišnu. I sad, to može biti onako jednostavna i banalna stvar. Ali jednostavnost i banalnost ne isključuju najdublju dubinu tog akta. Gora nas isto zna pratiti i često nam donese cvijeće. Nekad ja fotkam Krišnu na oltaru i onda on i stavim na Facebook i onda on napiše nema cvijeća. Kažem, da, ostavili smo tebi da osiguraš cvijeće. Čovjek ima vrt i onda uzgaja cvijeće i kad ima cvijeće, donese sa Krišnu cvijeće. Svaki dan nudimo Krišni hranu koju skuhamo
i nudimo neko voće ujutro i nudimo mu vodu svaki dan. Krišna ima čašice i svaki dan mu promijenimo vodu. List, plod, cvijet. I također, kada naučimo tu umjetnost ljubavne predanosti, onda, kao što sam rekao, cijeli svoj život možemo posvetiti Krišni s ljubavlju. Što znači da djelujemo kao instrument Krišne ljubavi u ovom svijetu. Posvetiti život služenju Krišne s ljubavlju znači za početak shvatiti ja sam zapravo djelić Boga i Bog je moj najveći prijatelj, dobronamjernik, moje utočište, moje sve. Druga razina je spoznaja da je svako živo biće djelić Boga. Što znači da kada propustimo ukazati poštovanje i ljubav drugom živom biću, mi zapravo propuštamo ukazati ljubav i poštovanje Bogu. Dakle, nemoguće je imati ljubav prema Bogu i mržnju prema drugim živim bićima. Ili zavist, to je nemoguće. Dakle, mržnja, zavist i svi ti neprijatelji uma nastaju kao rezultat dodira sa odlikom strasti, gdje prihvaćamo tijelo kao identitet i stavljamo sebe u centar i potrebe svog ega, odnosno svog tijela i uma, ega, svojih različitih materijalnih poimanja života i svijeta. Točnije, stavljamo u centar osjetilnu ugodu vlastitu. I sve što ometa moju osjetilnu ugodu je prepreka koju treba ukloniti, je neprijatelj kojeg treba uništiti i tako dalje. Tako razmišlja materijalno uvjetovano živo biće. I, nažalost, u toj svjesnosti ne možemo se povezati s Bogom, nego se sjećamo odvojeno od Boga. Kada možemo vidjeti sve u odnosu s Bogom i kada shvaćamo da su sva živa bića djelići Boga, onda možemo živjeti u jedinstvu s Bogom. I čak i ako se nalazimo u teškim i životno izazovnim situacijama, nećemo te situacije doživljavati sa prezirom, ljutnjom, ogorčenošću i tako dalje, već ćemo ih doživljavati kao posebnu milost Krišne, jer u takvoj situaciji, kad ste bespomoćni, onda vam ne preostaje drugo nego da uzmete utočište u Bogu. I možda materijalno gledano može izgledati da smo uskraćeni za nešto i da smo izloženi patnji, ali zapravo sva patnja i bol ovog svijeta dolazi zbog materijalnih vezanosti. Prihvaćajući tijelo kao identitet, kao sebstvo, mi zapravo prihvaćamo vezanost za tijelo, a vezanost za tijelo znači vezanost za lažni identitet i lažni ugled i vezanost za čak i suptilno tijelo koje se sastoji od uma, inteligencije, ega. To uključuje da smo vezani za svoje misli, osjećaje i za ono što, sve ono što iskreiramo, čak i ono što govorimo, vezani smo za to. I to je materijalna svjesnost. Duhovna svjesnost nam omogućava odvojenost. Odvojenost koja nastaje kao prirodni slijed velike vezanosti. Vezanosti za Boga. Što smo više vezani za Boga, to smo više odvojeni od materijalnog poimanja života i svijeta. I samim tim se smanjuje utjecaj materijalne energije i jednako tako se smanjuju zapreke materijalnog postojanja u životu živog bića. Nemam sat, koliko je sati, oprostite? Ne mogu vidjeti sat, pa onda se ne mogu skoncentrirati. I u konačnici, rezultat takvog djelovanja da ponudimo Krišni list, plod ili cvijet i da djelujemo na način da sve što jedemo, nudimo i dajemo, sve strogosti koje vršimo, da činimo kao akt služenja Boga, rezultiraju tim da se uvijek možemo sjećati Boga i uvijek osjećamo prirodnu zahvalnost prema Bogu.
I taj osjećaj zahvalnosti prema Bogu ne isključuje osjećaj zahvalnosti prema drugim živim bićima. I druga živa bića zbog svoje čiste svjesnosti i čiste srca često djeluju kao instrumenti božanske milosti za nas. I jako važno je to vidjeti na taj način. Jer nam to pomaže da u svakoj situaciji možemo biti svjesni Boga i u svakoj situaciji možemo vidjeti ruku Boga u našem životu. Njegovu prisutnost, njegovu nazočnost, kako god to želite nazvati. I to iskustvo je uistinu prekrasno iskustvo. I kao što sam rekao, dakle, prirodno uvijek mislimo na Boga, prirodno mu uvijek ukazujemo poštovanje. I jednako tako, svaku situaciju u kojoj možemo ukazati poštovanje drugom živom biću ne propuštamo, jer ukazivanje poštovanja paramatme u srce drugih živih bića i ukazivanje poštovanja drugom živom biću kao djeliću Boga je nešto što nas duboko povezuje s Bogom. I pomaže nam također da se uvijek sjećamo Krišne. Dakle, uvijek misli na mene, postani moj bhakta. To znači, djeluj u ljubavnom služenju prema meni. Obožavaj me i ukazuj mi poštovanje. To je ono što Krišna definira kao čista bhakti yoga. Da li je to teško? Nije. Teško je u smislu da posebno u početnim stadijima, kada smo još jako vezani za koristoljubivi rad, odnosno plodonosno djelovanje, gdje sve što činimo, činimo sa željom da dobijemo neki rezultat. I u toj, na početnoj razini to je još uvijek izazov za nas. Jer na izgled nema ničeg osjetilnog za nas u tome. Ali Krišna je toliko divan i ljubazan da sukladno našoj svjesnosti, odnosno razini naše probuđenosti, korespondira na potrebe uma i tijela živog bića, potrebe duše živog bića, sukladno razini svjesnosti na kojoj se živo biće nalazi. I to je uistinu fascinantno i prekrasno. To je toliko ljubavno i personalno. I kada se uspijemo povezati s tim, ne možemo ne biti nadahnuti. To daje tako jedan optimističan i prekrasan smisao životu. Zamislite život gdje se borite ono sa izazovima života, za opstanak, za preživljavanje, za stvaranje nekih materijalnih resursa i onda u jednom trenutku saznate da ćete uskoro morati umrijeti. To je tragično. Tragično je kada mislite ja sam ovo tijelo i prestankom postojanja tijela prestaje moje postojanje. To je uistinu tragično. Zastrašujuće. Međutim, kada smo svjesni da smo duhovno biće, djelić Boga, i da prestankom postojanja našeg tijela ne prestaje naše postojanje, to je nevjerojatna alternativa i perspektiva koje se možemo jako radovati, biti jako nadahnuti, entuzijastični, ohrabreni, ali u konačnici to i je istina. To je jako važno razumjeti. To je zapravo suština ovog poglavlja Bhagavad Gita. Ok, ja bih stao ovdje. Malo sam skratio namjerno zato što ćemo još pjevati Damodaraštaku. Vrijeme Kartika je. Također, u knjizi Krišna izvor svih zadovoljstva možete pronaći knjigu Majka Jašode koja vezuje Krišnu. I slici tog Krišne možete ponuditi lampicu na čačkalicu, nafrčete vatu, umočite malo ulje ili gi, zapalite i onda ponudite Krišni. Kao kroz to svjetlo nudite najsvjetlije kutke svog srca Krišni. Najvedrije misli i osjećaje Krišni. Svjetlo predstavlja sve ono što je obasjano, povoljno i tako dalje. Ok, ako ima neko pitanje ili komentar, pozdrav svima koji nas pratite preko live streama. Sutra još jednom najavljujem, će nam se pridružiti dragi kolega Chandrasekhar Acharya. Predavanje će biti na engleskom. Razmišljam kako organizirati i da li treba organizirati prijevod. Možda i možemo prevoditi da ako je to potrebno. Ali on priča onako baš jako elokventno i razgovjetno.
Možda neko od vas ima pitanje, komentar? Ne, ovdje isto nema pitanja i komentara, još jednom ću proći. Hvala vam puno što ste nas pratili. Sljedeću srijedu diskutiramo 10. poglavlje Bhagavad Gita. Isto prekrasno poglavlje. I do tad srdačan pozdrav od mene. Hvala vam.